Riječ je o samoubojstvima hrvatskih branitelja i općenito njihovom zdravstvenom stanju koje je u većini slučajeva puno teže od zdravstvenog stanja ostalih građana. Od 1991. do 2014. godine ubila se dakle cijela jedna brigada branitelja. Razgovaramo o ovom večeras sa našom gošćom u studiju. S nama je doktorica... Jesi za doručak ljubavi? Može. Mlijeko? Kaj? Izbilo bi je, ja vam prvo malo se ovo nazvala, što hoćeš probati? Ne, probala vam ovo, da vidim kaj se izmišala. Ono sve stoji kak je bilo, ali im je prilika, pa onda bomo krenuli, možda po ovim etapama, ono kad smo se splinuli djelali. Gotovo. Spreman? Gotovo, spreman. Mobitel, novčanik, sve može. Kak moram je? Ajde, javim ti se, dok riješimo pa se čujemo, vidimo. Ajde. Rekao nam da ćemo crtati, znači kak iz zraka izgleda učionica. To ćemo po skupinama crtati. Znači moramo donesti ove nekakve zrake. Da. Već smo se podijelili u skupine. Što recimo najteže naučiti? Što ti je trebalo najduže da naučiš, a recimo važno za diverzanta? Pa najteže mi je bilo naučiti kako izgubiti prijatelje, to mi je najteže. Kad neko pogine, to je najteže. A ovo ostalo sve lako, kad popisneš, to sve ništa. Biti vojnik, častan i odvažan, ne postaje se to preko noći.
ponekad se čak i ne postaje. Jednostavno budeš. Mnogi su ujutro ustali i shvatili da je njihovo vrijeme. Vrijeme braniti svoj dom i domovinu. Bez očekivanja, bez planiranja, pomalo i naivno, ali svakako hrabro. I onda dani, prijatelji, suborci, tuge, strahovi, suze. Suze koje se kriju i o kojima se ne priča. Ili se priča vrlo, vrlo rijetko. I samo nekima. A svaka suza, svaka riječ, osmijeh i pogled nose priču koja je počela kada su bosonogi trčali po prašnjavim putovima svojih djetinjstava. Rođen sam 1969. u Zagrebu u radničkoj obitelji. Djetinjstvo sjećam ga se kroz neke crtice, no ono što ga je obilježilo je svakako očeva rana smrt. Znači u mojoj 9. godini, a njegovoj 30. on je preminuo. Majka je ostala samohrana sa nama dvojicom, menom i mlađim bratom, koji je tad imao 7 mjeseci. Mene je u načelu uvijek neka zanimala suština i imao sam dakle već u srednjoj školi neku potrebu pitati se koji je smisao života. Ja sam uspio upisati socijalni rad, međutim glavni motiv je bio doći u Zagreb, biti sa ekipom, širiti ekipu, biti na dobrim koncertima, živjeti. Kroz neko odrastanje, kroz završenu osnovnu školu, pa možda zbog tog nekog bilo dječačkog duha ili avanturizma, odabrao sam vojnu školu. Životni put je dakle krenuo u tom smjeru, počeo sam raditi u Puli, međutim jednostavno taj vojni poziv nije više bilo to što me to motiviralo. I odlučio sam napustiti taj poziv, međutim upravo zbog onog klasičnog vezanja ugovorom, 8 godina, to je bilo doista teško. Čak su rekli da sam to prvi koji sam uspio napraviti i 87. godine ja sam uspio napustiti tadašnju JNA i otići, vratiti se doma u svoj Čakovec, probati naći novi život, odnosno sve ono što životni put tada nosi. A taj put nije bio ravna cesta. Ne, bila je to krivudava iz presjecana opasna planinska staza, kojom samo najhrabriji kroče. Jer vjetrovi promjena su počeli puhati. 89. sam proveo na službi u tadašnjoj JNA u Beogradu i već tada su se po Beogradu mogli vidjeti ljudi sa šajkačama. Bilo je čudno ozračje, počelo je i Kosovo i sve. Nekako stvar se sve više zakuhavala i Plitvice su se dogodile, znači već smo u 91. I sa dolaskom jeseni ja sam stvarno vidio da je to. I tada sam pitao ekipu hoćemo li se uključiti. Bio je zanimljiv odgovor da u biti svi su imali neki razlog. Neko je studirao, neko je baš imao posao, neko još nije bio spreman. Uglavnom ja sam na neki način ostao sam u ekipi, voljan da odem. I onda su mi rekli pa imaš ove klince u kvartu, ajmo reći klince, dečki koji su bili 2-3 godine mlađi, oni su ti već tražili okolo di bi se uključili. Znači u tom trenutku još nema mobilizacije i stvar je dragovoljno di ćeš se uključiti. Ispalo je da su to Ličani koji se spremaju za povratak u Gospić. Kako je vrijeme prolazilo, bilo je jasnije da rat kuca na vrata i mojeg zavičaja, jer vijesti su sa radija, sa televizije išle svakim danom u tom smjeru. Moje selo je već bilo okruženo, Daruvar je bio u poluokruženju, dakle cijeli naš kraj.
Ja sam se baš istinski molio svaki dan, mnogo puta nadan za ljude, za obitelj, da Bog ih čuva. No mjeseci su prolazili, Biblija mi je već u to vrijeme bila, već odavno godinama u stvari, Biblija mi je postala vrlo važna, jer za mene ona znači da iz nje Bog meni uvijek nešto govori i u velikoj mjeri ona je formirala sada već moje običaje, navike i moj stil razmišljanja. I nakon nekoliko mjeseci ja sam, čitajući izreke u Bibliji, konkretno 17. poglavlje, 17. redak, on je presudio meni u jednoj mojoj odluci koju sam donio, a to je: prijatelj ljubi u svako vrijeme, a u nevolji bratom postaje. Kad sam to pročitao, nestalo je dvojbe svake, jer kad je vrijeme za pomoći, ako ne vrijeme nevolje? A upravo to se nadvilo već duboko i jako nad mojim rodnim krajem i ja sam razumio da Bog kaže: ustani, kreni kući i pomozi. I krenuo je. Zov doma glasniji je i od granata i od metaka. Savjeti su stizali sa svih strana. Nije mudro ići sada, pa tamo se puca. Što ćeš ti tamo napraviti? Odgovori nisu bili jasni, ali je namjera bila čvrsta, potkrepljena pročitanim riječima. Prijatelj u nevolji bratom postaje. Tako kaže moj Bog. I ja sam bio presvjedočen. Ja sam jedva čekao sada već da krenem i u jednom trenutku sam ustao jednostavno jedno jutro, pozdravio se s njima i otišao kući. Poštovani gledatelji, u gotovo 30 hrvatskih gradova oglašena je zračna opasnost. Iz zračnih napada nisu bili pošteđeni Čakovec i Daruvar. Kao mladiću u to doba pitaš se koje je mjesto meni u tom društvu. Da li je to nešto što se odvija tamo negdje ili je jednostavno to vrijeme da se ja možda negdje uključim. Trenutak kojeg nikad neću zaboraviti, trenutak koji je zapravo zauvijek se mi urezao u sjećanje, to je bilo kad sam vidio one snimke prognanika iz Aljmaša. Kad su te stvarno jadne ljude dovozili u tegljenici, kad se sjetim one bake koje su iznosili van, tih nemoćnih ljudi, djece, jednostavno postavilo se, ajmo reći, logično pitanje: pa ko će? Ko će? Dakle, ne idemo napadati, idemo braniti. Gdje će se to zaustaviti ako budem pasivni promatrač? Brod je popunjen, odvezuje se i krećemo prema Osijeku. Ovdje na obali ostali su oni koji će braniti Aljmaš. Tu su gardisti, stanovnici Aljmaša, oni koji nisu htjeli napustiti svoja ognjišta. Među njima ima i starijih. Kažu: ovdje smo rođeni, ovdje ćemo i ostati, pa makar poginuli. Ovo je možda posljednji pogled na ovo mjesto. Prvi susret sa samom borbenom linijom je bio na neki način šok. Dovedeni smo u sred grada, a čovjek nas je vodio i samo je govorio: dvojica tu, trojica tu, jedan tu, dvojica tamo. I tako smo ja i živi završili za 2 stoga sjena. Nama se to učinilo kao idealan zaklon. Bila je to burna noć s mnogo pucnjava i skrivanja. Poslije mirnoga Zagreba, noćnih izlazaka i svakodnevnih briga, bila je nevjerojatna promjena naći se na bojišnici. Jednu, možda 2 večeri prije smo u Kulušiću na izlasku i onda smo u Gospiću i puca sve okolo i ne znaš što će biti. Znam da to jutro, dan kasnije ili jutro nakon tog našeg prvog iskustva, da lica tih dečki koji su došli
kao djeca, više ta lica nisu bila ista. To su bili drugi ljudi. Ta jedna noć je promijenila i pogled i izgled na neki način. Vratio sam se u svoj kraj, međutim nisam mogao više ući u svoje selo jer je bilo okruženo. Našao se u prvom susjednom selu kad je počela pucnjava i jurnjava uplašenih ljudi. Pitao se je li uopće na pravom mjestu i pravom putu. Život mu je već više puta pokazao da treba biti poslušan Bogu, a sada je bio zbunjen i tražio je Božje vodstvo. Odjednom mi je došao u misli Psalam 91. Odmah sam izvadio Bibliju iz torbe i otvorio taj psalam i čitao sam dio koji kaže: što god da se u stvari dogodi, tebi se neće dogoditi ništa. Pa da padaju i tisuće i deseci tisuća oko tebe, tebi se nevolja neće primaći. I ja to nisam doživio toliko kao neku zaštitu u fizičkom smislu, neki imperativ da meni mora biti dobro, nego to je meni bio u stvari odgovor: brinut ću o tebi, vodit ću te, ideš u pravom smjeru, samo naprijed, ja sam s tobom. Došao je do kuće nekakvim puteljcima, a roditelji su bili šokirani, čak ljuti što se vratio dok svi drugi bježe i odlaze. Nije im mogao objasniti svoj postupak, ali objašnjenje je i njemu samome stiglo uskoro kada je pozvan na razgovor s povjerenikom vlade u Daruvaru. Ja sam došao i onda mi je čovjek, povjerenik vlade, rekao: gledajte, mi imamo pomalo ljude, garda se formirala, ali nemamo čovjeka za nešto. Nemamo čovjeka za rad s ljudima, tako je on to rekao. Znate, to kaže, to su one situacije kad trebate vi, kad treba netko prvi javiti da je stradao muž, brat, momak, dečko, otac, deda možda. Dakle, netko ko će to javljati, ko će raditi sa ljudima poslije, s tim obiteljima, ko će raditi sa dečkima koji su na bojišnici. Prvenstveno to bi bila skrb o ljudima, vojnicima, dakle, ranjenicima, obiteljima poginulih i već ovisno o potrebi. A potrebe su bile velike, jer na ratištu su bili mladi, zbunjeni ljudi. Mnogi koji su prvi put bili u odori i prvi put držali oružje u rukama. Hrabrost, junaštvo nije išlo sa mnom, jer jednostavno kad sam došao prvi šok na ratište, kad sam vidio te razrušene kuće, kad sam vidio da to nisu one snimke koje gledaš na televiziji, da je to toliko zorno, da je to jednostavno nešto što počneš osjećati neku drugu dimenziju koja doslovce ti počne pokazivati: Darko, tvoj život može prestati u svakom trenutku. To je, moram reći, meni bio neki emotivni šok. Nikad se prije s tim nisam susretao i to je postala zapravo jedna druga stvarnost na koju nisam onda bio spreman, ali koju sam, pokušao prihvatiti. Vidio sam prijatelje tu, opet su se mi one slike vraćale i jedno sam znao da je to, nažalost, takva nova nastala okolnost, te u tim okolnostima se moraš probati, pokušati ponašati racionalno i potisnuti taj strah koji se javljao. Da, osjećam strah i... Kako se obavljaš to? Prođe jednostavno, pogledam drugog pre sebe i... strah ode. Ne znam, bilo bi mi strah da nemam straha, čudno bi se osjećao. Svatko je sa sobom donio svoje životne priče, ali itekakve priče ponio s ratišta. Ono što se činilo slučajnošću, kasnije je slučajnost prestala biti i dobilo je neko novo značenje i novu važnost. Došli smo na pakračko područje i tu smo svako večer imali akcije, na neki način probijanja puta prema Pakracu. Mislim da je bila 4. večer, nas je bilo 18, uvijek bi jedan ostao čuvat stvari. Brk je trebao ostati tada. Ja sam se loše osjećao, čudno sam, ne znam to sebi objasniti, ali sam pitao Brka: Brk, čujem, nekako ne osjećam se dobro, da li bi ja mogao ostati i ići? On je rekao da nema problema.
Još smo se zamijenili ja sam mu dao svoju pušku jer sam imao bolju pušku, on je ostavio meni svoju i otišao su svi. Nekoliko sati kasnije su se vratili iz te akcije i poginuo je jedan dečko, jedna osoba. Ta osoba je bio Brk. Na toj liniji se zapravo cijelo vrijeme pucalo. Kad smo se mi približavali, dakle kad smo morali napraviti tu određenu akciju, jednostavno je ta pucnjava prestala. Nikad nisam mislio da ću se groziti toj tišini. Normalno je da se čovjek pribojava pucnjava, fijuku, metaka koji vam jure iz glave. Jednostavno ta tišina je bila grozna. Osjećao sam srce u grlu. Bila je to uobičajena akcija u kojoj je u jednom trenutku došlo do pregrupiranja branitelja u dvije skupine. U jednom trenutku zapovjednik je istrčao pred Darka. S obzirom da sam onda imao takozvanu osu, mene je, kad je istrčio doslovce predame, i rekao je ne, ti ideš na ovu stranu. Dakle, dio boraca, suboraca je otišao na jednu stranu, ja sam otišao na drugu. Čekali smo još na zapovjednika kad ćemo krenuti u tu akciju. Odjednom smo samo čuli povike, jauke, pucnjevi, granatiranje i odjednom je izdana zapovjed za povlačenje. Tek poslije smo saznali da ona grupa branitelja suboraca koja je krenula na drugu stranu je nastradala, poginula. To su bili ljudi koji su išli ispred mene. I opet, previranje tih misli, koliko je zapravo ta smrt daleko. Da li je smrt nešto što je, nakon 70-80 godina nas tu smo, pa moramo i to doživjeti, ili je to nešto što se ti može zapravo dogoditi ne sutra, nego sad. Jednostavno, to su bili trenuci koji su mi ratnu sliku napravili skroz drugčijom od onog što sam gledao kraj malih ekrana. Tata je vrlo brzo stradao u jednom napadu četnika na naše susjedno selo, Ivanovo selo konkretno. Dakle, jedno jutro on je išao u poštu, u našem selu tada nismo imali poštu, išao je telefonirati i za vreme dok je bio u toj pošti, upravo dakle četnici su ušli u selo, ono je bilo cijelo vrijeme okruženo ili poluokruženo. Tamo su ga dočekala trojica i izboli ga noževima i ja sam tatu imao mogućnost vidjeti već drugi dan. On je dopremljen kući i to je bilo stvarno, dakle on je imao je nekoliko reznih rana na vratu, nekoliko ubuda u prsište, u predjelu srca, jedno oko bilo je onako jedva vidljivo, mnogo modrica, on je bio izboden na mnogo mjesta, dakle, i na taj način, dakle, likvidiran. Opraštajući se od oca, osjećao je ljubav i žaljenje. Otac je bio otvoren čovjek, strastveni ribič, koji je imao mnogo prijatelja. On je bio jedna dobričina od čovjeka, kako se to kaže, otvoren za ljude, šaljivdžija, ribič je bio strastven. Kod nas su i Hrvati i Srbi dolazili kući, to nikad se nije pitalo tko je tko. Imali su ključ, kad njega ne bi bilo, od neke alatnice gdje on držao svoje blinkere i to je bilo onako uvijek nešto obično je to bilo za nas, normalno da je to tako. Poslije je saznao da su počinitelji masakra u tom selu bili domaći ljudi iz susjednih mjesta, oni koji su oca znali
ribiči s kojima se družio. Ali suprotno svim očekivanjima, ja sam osvijestio da ja nemam u sebi nikakve osjećaje mržnje. Ja skoro da sam bio zatečen s tim. Ja dakle ništa nisam osjećao ružno, nikakvi poticaj na zlo, na osvetu prema njima, mržnju nekakvu ili tako nešto. Ja sam samo razumio da se dogodilo zlo i ja sam im, u stvari, osvijestio sam već u srcu oprostio. Što je malo nenormalno na neki način, čudno. Možda će neko misliti i poremećeno, čak u takvim okolnostima, ali ja mislim da je riječ o nečem drugom u stvari. Kako me Isus Krist formirao kroz godine otkad sam mu predao život i dao da me vodi, ja vjerujem da je on mene preslagivao kao čovjeka u svom srcu i da se zbog toga u stvari dogodila ovakva reakcija na sve to. Drugim riječima, da to nije moje djelo, neka moja snaga ili neka moja ljudska pobjeda. To je pobjeda Isusa Krista, Boga u mome srcu, u mom životu. On je učinio da, dakle, ne mrzim, ne ludujem, ne divljam, nego jednostavno da idem dalje. Ići dalje u obranu, vratiti se na bojišnicu, bio je jedini odgovor branitelja na pitanje koje su im mnogi tada postavljali. Što dalje? Teško je to nekome opisati ko nije osjetio to zajedništvo na toj prvoj crti, ko nije osjetio upravo to da ti nečiji život možda ovisi o tebi, o tome koliko si se zapravo ti spreman žrtvovati za tog nekog i koliko tvoje, nazovemo ga, ne junaštvo, nego potiskivanje straha može nekom doslovce spasiti život. Pomiješan svim tim osjećajima, jednostavno ratnih strahota, stradavanja, stalno se u meni prelamala i javljala ona dvojba, Darko, da li ideš na sljedeći teren ili se vraćaš doma? Odgovor na to pitanje jednom se prilikom pojavio sam od sebe. Pri odlasku s bojišnice, u jeku ratnih djelovanja, pogled iz autobusa. Vidim jednu bakicu koja je bila u crnini, koja je kopala, obrađivala zemlju. Ja jednostavno nisam mogao vjerovati da vidim taj prizor. Prevrtao sam te misli u glavi, što zapravo ona radi? Prva, tako reći, prva borbena linija. Ona kopa zemlju, kome, čemu? Zar da se tu prehrani? Zar će biti to sutra naše ili će nas potisnuti neprijatelj? Zašto je u crnini? Izgubila je nekog. Meni je to bio odgovor, ta žena se ne predaje. A ta žena je zavisila od nas. U to su vrijeme razni motivi odveli obične ljude u obranu domovine i pretvorili ih u vojnike. Kad si u ratu i kad doživiš ta neka prva borbena ili ratna iskustva, onda se ti motivi lagano, ja mislim, rasplinu i onda se stvar svede na to da brineš o sebi i onom dečku kraj sebe. I mislim da moje daljnje ratovanje je uglavnom bilo vođeno time. Znači tom ekipom s kojom sam bio i brigom o dečkima oko mene. Herojstvo je potisnuti taj strah koji je toliko realan, koji je toliko prisutan i onda shvatiti jednostavno da ti zapravo braniš. Da braniš onoga oko sebe, da braniš one iza sebe. To je za mene jedina definicija herojstva. U tom kontekstu, evo, drago mi je da sam, ako sam mogu nazvati dio tog herojstva.
Junaštvo se ponekad otkriva u neočekivanim prizorima i ljudima uz koje hodamo. Kad smo krenuli u jednu akciju gdje je upravo bilo istradavanja, gdje je jedan znači naš suborac, kolega koji je išao iza nas, čuli smo jecanje, ali taj čovjek je išao naprijed. Taj čovjek je jecao je zbog toga jer je znao da se možda neće vratiti, ali taj čovjek išao naprijed. Mogao se vratiti, taj čovjek je išao naprijed. Kad me neko pita ko je za tebe heroj, ima stvarno heroja koji su svojim junačkom smrću, doslovce herojskom smrću, itekako može u njima i snimati film i to uistinu jesu bili. Moje herojstvo je taj čovjek. To je moje viđenje herojstva. Čovjek koji je mogao otići svaki trenutak, ali čovjek koji je unatoč tom osjećaju, tog daha smrti koji nam je visio doslovce nad glavom, išao naprijed. To je za mene heroj. Pa kad se vratimo onda opet veselje, pogotovo ako smo svi živi i zdravi. A onda kad ješ spavat, onda tek skužiš šta si prošao pa te neki strah uvati. Već kroz sam rat stvari su se mijenjale. 1991. bi kamionđije kada bi stopirali, tako reći, nas vozilo je do kuće. Ljudi bi mijenjali svoju rutu, mislim što je nevjerovatno, ali iz tog nekog poštovanja i želje da daju zahvalnost nekome ko se je spreman aktivno uključiti u obranu, do tamo neke 95. kad bi mogao satima stajati kraj ceste i držati prst i da ti niko ne stane. Tako da već kroz to vrijeme je bila promjena percepcija javnosti prema braniteljima i prema vojnicima. Koji je smisao svega? Nađeš da je smisao pomagati drugima ili uključiti se u rat, a onda na kraju ispadne da to nije dobro i da si u najmanju ruku kriminalac. Kad potencira pitanja tipa gdje si bio 1991. i to nije važno, da na taj način otvara rane mnogima. Jer onima koji su 1991. se borili ili bili spremni žrtvovati svoj život je jako bitno gdje su bili 1991. Nakon tog jednog početnog, ja bih rekao, razočarenja, našao sam opet jednu grupu ili jednu situaciju koja mi je dala privid zajedništva. A to je kroz tehno partije ili rave partije, gdje bi znali otići i otići u rupu i uz ples i neke stimulanse provodi cijele noći, isključeni od svega. Probao je mnoge droge, otkrivao njihove različite utjecaje. Bio je svjestan da je to veliko zlo koje ne donosi ništa dobro. Donio je odluku okaniti se droga, osim trave. Za njega je pušenje trave bilo nešto čega se nije htio ni želio odreći. Kroz druženje s raznim ljudima pojavili su se prijatelji koji su ga pozvali u crkvu. Bila je nedjelja. Otišao je s njima na nedjeljno bogoslužje koje je bilo sasvim drukčije od onoga što je do tada vidio u crkvama. Propovjednik te zajednice crkve mi je došao i pitao me da li želim proučavati Bibliju. I ja sam rekao da želim, da me zanima.
popodne kad sam došao kući, sjeo sam na balkon, uzeo sam joint, zapalio i rekao kako su u stvari to zanimljivi ljudi. Ljudi koji su mu kroz druženje ukazivali na istine koje se nalaze u Bibliji. S vremenom je izgubio želju za travom koju je ubrzo prestao pušiti. Tu sam vidio u stvari Božju moć, Isusovu moć, da nešto napravi. Tad nisam ništa drugo mogao nego priznati da Isus je i nastaviti dalje raditi ono što su mi ljudi govorili, znači proučavati riječ. Kroz to proučavanje došli smo do toga da je potrebno donijeti odluku. Da Isus je tu, da je stvaran, da je neosporna njegova, ajmo reći, njegovo djelovanje, njegova prisutnost, ali da je pitanje što ću ja s tim. I ja sam donio tu odluku. U 10. mjesecu 1998. godine sam se obratio i krstio. Rat ostavi traga na čovjeku. Čovjek je emotivno biće, rat nije normalno stanje, situacije gdje ti ne znaš hoćeš se za minutu vratiti doma ili će te nositi doma, jednostavno je nešto što napravi određeni emotivni ožiljak u čovjeku. Po povratku s ratišta pokušao se smiriti, pronaći duševni mir, ali bezuspješno. Svega je to guralo u depresiju i čak izazivalo samoubilačke misli. Znao sam da moram brzo naći neki odgovor, neko rješenje, jer to se pojavljivalo, mogu tako reći, u valovima. Dakle, to nije bilo nešto što je došlo i što sam ja znao da sam prebrodio, nego nikad nisam znao kad će me opet to saskočiti. Koliko bi ta agonija moja još potrajala, ja ne znam, ali znam da je on odlučio prekratiti. Jedan prijatelj moj došao do mene i veli: Darko, jel ti znaš, jel si čuo za Isusa? Pa rekao, čuo jesam za Isusa, o onom pred 2000 godina, ne znam o kojem mi ti pričaš. Pa ja ti govorim o Isusu koji je živ. Pa gle, ovo je stvarno nešto novo, ovo nije priča ono gdje bakice odlaze u crkvu, to nikad nisam čuo, pa ne znam kaj je sad to, da li je to dio nekog New Age-a, pa idem ja da čujem, nemam što izgubiti. Našao se u kršćanskoj zajednici, u nekoj sasvim običnoj kući. Ono što je tamo čuo, za njega je bilo nešto sasvim novo, nešto o čemu je počeo sve više razmišljati. Nastavio je dolaziti u tu zajednicu i taj je Isus za njega, a da ni sam nije shvaćao, počeo biti itekako živ. Kad je počeo biti toliko realan, ja sam se jednostavno plašio. Jer taj isti Isus počeo mi govoriti koliko me ljubi, da mi spreman sve oprostiti i da ima plan za moj život i to za moj novi život. Misleći da mora sam držati kormilo svog života, nije bio spreman prepustiti Bogu da ga on odvede u mirnu luku, nego je pobjegao u svoj stari način života. Ali dodir koji je osjetio nije više mogao potisnuti. Bojao se prihvatiti odgovor i bježao je od njega u društvo, zabavu, sport i najviše padobranstvo, koje mu je dalo novu dozu adrenalina. Taj osjećaj da opet drži konce u svojim rukama nestao je kada je, kao iskusan padobranac, na aeromitingu gotovo izgubio glavu jer mu se padobran nije otvorio, pa je morao otvoriti rezervni. Ubrzo, slično se ponovilo. Iskočili smo, došla je visina na kojoj se mora već otvarati padobran. Krenuo sam tražiti takozvani taj hand deploy, dakle to je riječ o jednom malom padobrančiću koji se onda izbaci u struju zraka koja zapravo onda povlači glavni padobran za otvaranje. Ja jednostavno taj padobrančić nisam mogao pronaći. A vjerovatnoća da ga ne pronađete je isto kao da vam sad neko veli stavite ruku u džep. Nije želio opet doživjeti neuspjeh i pokazati svoju nemoć, ali je ipak pobjedio ponos, priznao sam sebi da je nemoćan i krenuo sam rukom prema rezervi, dakle ruke su bile određene u drugom položaju. U tom trenutku taj padobrančić je bio u ruci. Ja dobro znam, to znaju svi padobranci, ne može ti slučajno uletiti padobrančić u ruku. On se našao u ruci. Naravno, gledam, ne mogu vjerovati, bacim taj padobrančić, padobran se glavni otvorio, tek onda sam vidio koliko sam zapravo bio nisko, to su bili svjedočanstva ljudi koji su bili dole, koji su gledali, veli da su svi poskakali sa stolica.
Počeo je razmišljati o događajima iz kojih je jedva izvukao živu glavu i jesu li bili slučajni. Odgovore je znao, ali ih se bojao priznati. Darko, ne. Takve slučajnosti u životu nema. Shvatio je da ipak ne drži konce u svojim rukama i da svoj život ne može kontrolirati. Nakon traženja i lutanja, spoznao je da je vrijeme predati se Bogu i priznati da dalje više ne može sam. I to je bio odgovor na sva moja lutanja i to je ono što me izvuklo iz sveg onog što nijedna možda i ispravna medicinska dijagnoza ne može riješiti. Počeo sam shvaćati da je on jedino rješenje svih mojih problema. Moj susret s Kristom se dogodio 7 godina prije rata, odnosno prije 1991. Bilo je to na susretu mladih vjernika, na kojemu se našao na poziv poznanika. Svećenik je pričao o Isusu Kristu, a Zvonko ništa nije razumio. Sjećam se kad je rekao sad ćemo se pomoliti i ja sam očekivao sad će biti neka dugačka nabrajanja molitvi koje su meni uvijek bile dosadne, nezanimljive, čekam uvijek da prođu nekako. Kad u stvari nastao je tajac i onda netko je u toj dvorani gdje smo sjedili zahvalio. Sjećam se, jedna žena rekla: Isuse, hvala ti za moju kćer koju si pomogao jučer. Ljudi su dalje zahvaljivali svojim riječima Bogu. Zvonko se nikada nije susreo s takvom spontanom molitvom zahvaljivanja. Promatrao je te ljude i istovremeno mu je u glavu došla slika njegovog društva. I onda ta slika u odnosu na ove mlade ljude, otprilike naših godina, kako radosno pjevaju Isusu Kristu i sad ti jednostavno nekako vidiš nešto imaju u sebi što ti nemaš. To sam tako snažno mi je došla ta misao da oni nešto imaju što ja nemam. I ne glume. I to neću nikad zaboraviti. Tada sam jednostavno doživio, shvatio, osvijestio da moj problem je baš to. Ja sam čovjek koji nešto znam o Bogu možda, ali ja s njim nemam nikakvo zajedništvo, a grijeh me odvojio od njega. Ja sam razumio jasno da sam izgubljen čovjek. Uhvatio ga je nemir. Onda je čuo poruku da Bog ima rješenje za svakoga, da je dovoljno iskreno se pokajati i predati svoje breme Isusu, na njega se osloniti i živjeti novi život uz njegovu pomoć. Razumio sam da je to doista nešto ozbiljno, da je to vjerojatno najvažnija odluka u životu koju mogu donesti ako hoću, no nisam bio siguran da je Krist doista živ, da postoji na takav jedan konkretan način kao što ja postojim. Ja sam još uvijek se samo nekako, ajde sad mogu reći, nadao da je to možda istina. I onda sam se pomolio u sebi, nisam naglas nego u sebi: Isuse Kriste, ako ti stvarno postojiš, ako si tako živ, ako si tako moćan i dobar kako on priča, ja ti predajem sve, ja se kajem za moje grijehe, molim te uđi u moje srce, u moj život i promijeni me. Ja ne znam jel ti postojiš tako, ali ako da, ja te molim dođi. U jednom trenutku kao da je neka topla, jedna dobra ruka sile ljubavi iz mene iznosila jedno vrijeme svu neku prljavštinu, ona nekud odlazila, a istovremeno nakon toga u mene je dolazila neka nadnaravna ljubav koja me ispunjavala i dolazila. I ja sam jednostavno bio osvjedočen da Isus Krist upravo ulazi u moj život, da mi donosi novi život i da okreće novu stranicu u mom životu. Ja to ne mogu objasniti dan danas i sa nekakvim pametnim filozofskim riječima kao što sam možda nekad pokušavao. Ja sam jednostavno bio osvjedočen. Došao sam, Zvonko, onako kako si molio i sad slijedi me. Počeo je proučavati Bibliju, tražeći u njoj savjete i upute za svakodnevni život. Iz nje je učio o odnosu s Bogom i s drugim ljudima. Ovo je blago koje traje, tako sam to doživljavao. I tako je počeo, mogu reći, moj novi život. Tako sam ja našao Isusa Krista živoga. Sa spoznajom Boga, Isusa, stvari su došle na svoje mjesto. Ono što sam ja tražio sam mir. I nekako sam ga u Kristu našao. Bez obzira na
izazov života sa Kristom, jer to nije poziv na miran život. To je u stvari poziv, to je odgovor na mir duše, na onaj unutarnji mir. Izreka kaže, vrijeme liječi sve rane. To dobro zvuči, ali pokazalo se nije istina. Shvatio je da vrijeme ništa ne liječi, već da to može samo Bog. Nažalost, teško je pomoći branitelju, zato što on sam u stvari mora shvatiti bezizlaznost na neki način svoje situacije. Nema ljudskog lijeka, nema te mudrosti, nema tog lijeka, nema tog ni psihijatra, ni psihologa tko može te rane zacijeliti. Postoje neke proteze, ali one se sve bave posljedicama. I jedini lijek i jedina mogućnost za branitelje je onaj ko se bavi uzrocima, a to je Isus. Dakle, kad Bog promijeni u suštini, u temelju sve, a to je ljudsko srce, što u stvari znači nov mentalitet, nov pristup, novo razmišljanje, nov razum u stvari, onda je u stvari sve drugačije. Dakle, ja držim da čovjek uvijek može biti čovjek, bio Hrvat ili Srbin, a da novo srce njemu daje Bog, ako to čovjek hoće. Kako je danas? Presretan čovjek upravo shvaćajući da život nije jednostavan. Imam suprugu koja mi je suport, koja mi je pomoć, koja mi je, kao što sam se molio, i prijatelj. Da su svi moji životni problemi riješeni ili naši životni problemi riješeni, nisu. Život nosi svoje, dođu i bolesti, dođu problemi s poslom, ali jednostavno Krist nam je obećao da nam daje mir koji nadilazi razum. Da nisam upoznao Isusa, ne znam što bi bilo sa mnom, ali ne bi živio ovako kako živim sada. Ne znači da mi je život lak i ja dijelim probleme, tipične hrvatske probleme, i ja sam blokiran i ja imam kredit u švicarcima i ja sam često, nažalost, nezaposlen, ali je to samo neka prepreka u životu. To mene definira kao čovjeka. Mene definira činjenica da je Isus dao svoj život za mene i da sam ja njega prihvatio. Moj identitet leži u Isusu Kristu, a ne ni u mom trenutnom aktivnom djelovanju ili pasivnom, niti u mom računu koji je u debelom minusu, a niti u ničemu drugom. Bog me je blagoslovio prekrasno, imam ženu koja me voli. Ne bi nikad imao ženu koja me voli, ja mislim da nisam u Kristu. Imam prekrasnog sina koji me isto voli i koji je Božji dar. Nisam bio dobar čovjek. Ako bi se rangirao po ljudskom, nisam bio ni tako loš, ali dobar bio nisam. U knjizi Propovjednika nalazimo da svaki posao pod suncem ima svoje vrijeme. Vrijeme rata i vrijeme mira. Vrijeme rata svjetovnog je iza mene, sada je vrijeme svjetovnog mira u kome živim. No, isto tako živim u duhovnom ratu. Bez obzira u kom stanju se čovjek nalazi, bilo branitelj, bio član obitelji branitelja, nije bitno. U bilo kom stanju, u bilo kojem problemu, u bilo kojoj situaciji,
jedan je lijek, a to je osoba Isusa Krista. On ima lijek, odgovor, rješenje za sve naše probleme.